UNICEF-ov projekt pod nazivom Pravda za svako dijete uz pomoć sredstava Švicarske i Švedske ambasade u Bosni i Hercegovini provodi Federalno ministarstvo pravde i Biro za ljudska prava iz Tuzle. Cilj je obučiti certificirane institucije i policajce koji se bave suzbijanjem maloljetničke delikvencije. Red je došao i na Posavinu. Iako u federalnom dijelu Posavine problematika maloljetničke delikvencije nije baš tako izražena kao u nekim drugim sredinama, problem se pojavio u nedostatku certificiranih policajaca. Javila se potreba za certificiranjem dodatnog broja policijskih službenika, odnosno ovlaštenih službenih lica za postupanje sa djecom i maloljetnicima. Projekt Pravda za svako dijete obuhvata obespravljenu skupinu mladi kojima je uskraćeno čak i pravo na djetinjstvo. Pogotovo kada pogledamo maloljetnike koji su prijavljeni za kaznena djela krađe i teške krađe, u pravilu ti maloljetnici dolaze iz asocijalnih obitelji. Postoji druga strana medalje, delikventi koji potječu iz uglednih obitelji. Obično imaju takav stav o svoje djece da su njihova djeca najbolja, da su njihova djeca uzornog ponašanja i tako da kogod krene u nekako poduzimanje mjera prema njihovoj djeci, njega ocjenjuju i doživljavaju kao neprijatelja, kao nekoga koji ima nešto osobno protiv njih, pa onda ne libe se koristiti i svojim utjecajem kako bi ove doveli u jako težak položaj policijske službenike. A posljedice toga su sve prisutnije vršnjačko nasilje koje se ogleda u brzoj vožnji skupim automobilima uz bahatost koja prevazilazi čak i ono što zovemo maloljetničkom delikvencijom.